Dame i gospodo, nakon jučerašnje smjene ministra Filipovića, Hrvatska može konstatirati da car nije samo gol, već gol trči naokolo, a mediji i političke društvene strukture prave se da ništa ne vide. Andrej Plenković je jučer potvrdio da on nije predsjednik hrvatske vlade i da njegova briga nisu hrvatski građani, ni sve veće siromaštvo u Hrvatskoj. Plenkovićeva briga jest isključivo zaštita korupcije, čiji je osobni sastavni dio. Andrej Plenković je isključivo predsjednik vlade zato što pravosuđe ne radi po zakonu i blokirano je. Da se u Hrvatskoj primjenjuju zakoni kao u Austriji primjerice, Plenković bi bio u zatvoru i ne bi bio premijer. Plenković i njegovi pomagači su u terminalnoj fazi korupcionaškog bezumlja, jer braniti neobranjivo, čak štoviše, otvoreno napadati razotkrivanje afere Plin HEP, to jest političko bezumlje. Nigdje u Europskoj uniji ne postoji ovako političko stanje kao trenutačno u Hrvatskoj. Vladajuća struktura otvoreno se ismijava s hrvatskim građanima te im poručuje: mi imamo DORH, mi imamo sudove i medije pod korupcionaškom kontrolom i možemo sve. Mi možemo krasti, mi možemo kršiti zakone i mi možemo kontrolirati medije. Plenkovićeve strukture poručuju da se njih ne tiče što nam je zdravstvo u raspadu i što nam djeca čekaju pojedine preglede po 1,5 godinu dana. Njih ne zanima što su nam plaće mizerno niske. Oni kažu: nama je dobro jer vas građane možemo pljačkati tako što kršimo zakone, a one koji to trebaju spriječavati, pravosuđe, njih smo onesposobili, kao i one koji trebaju izvještavati o lopovluku. Medije smo korumpirali i stavili u svoju službu. Smjena Davora Filipovića ima jedan jedini razlog, a on se zove djelomično suprotstavljanje Pavlu Vujnovcu. Filipović se suprotstavljao Vujnovcu u slučaju Petrokemije. Tada je izgovorio da mu prijete predatori koji Hrvatsku koriste kao bankomat. Filipović je na kraju popustio i odobrio Vujnovčev kriminal u Petrokemiji, ali njegovi istupi su Plenkoviću i Vujnovcu bili znak da je Filipović nepouzdan. Kako se Plenkovićevo ponašanje naziva europskim rječnikom? Ono se zove uzurpacija pravnog poretka i izravan rat protiv svojih građana. Plenković miče svaku osobu koja se suprotstavi Pavlu Vujnovcu i njegovoj brutalnoj korupciji. Dakle, Pavao Vujnovac uz dopuštenje Andreja Plenkovića pljačka mirovinske fondove na slučajevima Baškog polja i bračkog hotela u Postirama. Kriminalno otima Dalekovod. Pljačka Konzum u poznatom slučaju šoping centra u Vukovarskoj u Zagrebu. Zlostavlja zaposlenike Konzuma s mizernim plaćama. Te naravno, aktualni slučaj uz asistenciju i dopuštenje Andreja Plenkovića izvlači novce preko mirovinskih fondova prebacivanjem novca na Maltu kojim planira kupiti Fortenovu. Zbog Plenkovićeve zabrane da Ministarstvo financija ispita legalnost Vujnovčevog novca, Hrvatska je kao jedina članica Europske unije stavljena na sivu listu međunarodne organizacije FATF kao država u kojoj se pere novac. Hrvatski građani su doslovno taoci korupcije u organizaciji Plenkovića i njegovih pomagača. Dakle, za zaključiti je da je Plenković ucijenjen od struktura oko Pavla Vujnovca ili je sam u vlasništvu PPD-a. Napominjem da je PPD struktura i HDZ-a, i SDP-a, i HNS-a, i Domovinskog pokreta uz iznimno veliku podršku Možemo. Jasno ću reći, karcinom na hrvatskom tkivu jest korupcija, a temeljni korupcionaški karcinom današnje Hrvatske jest sustav PPD-a, za koji ne vrijede nijedan zakon, čiji krakovi su u svim relevantnim medijima, a sudovi tom PPD-u služe kao pisarnica. O tome i sama svjedočim jer PPD je mene tužio, a sudac u Zlataru ponaša se kao tajnica Pavla Vujnovca slijedeći sve njegove zahtjeve i donoseći takve odluke koje od njega traži Vujnovac. Hrvatska ima premijera koji se ne bavi upravljanjem državom. Plenković je u paničnom strahu od vladavine prava i europskog tužiteljstva, te mu je jedina preokupacija spriječiti razotkrivanje općeg lopovluka kojega su on i njegovi pomagači uspostavili u Hrvatskoj. U Hrvatskoj su sve institucije blokirane, a mediji duboko upleteni u korupciju. Kako je moguće da nitko ne postavlja pitanje? Kako je došlo do objave privatnih poruka u Večernjem listu? U ovom slučaju zastupnika Grmoje, novinara Vlahovića i bivšeg savjetnika Lovrinčevića. Naime, poznato je da je stvarni šef Večernjeg lista Ivan Tolj, zvani Pop,
u potpunosti je pod kontrolom Pavla Vujnovca, da zajedno kartaju, druže se i zajedno slave rođendane. Dakle, kojim je metodama Večernji list došao u posjed navedenih poruka? Slijedi li Hrvatska još jednu ustavnu krizu, odnosno jesmo li već u njoj? Jer, kao što znamo, ključna osoba uz Pavla Vujnovca jest Josip Jurčević, bivši drugi čovjek tajne službe, SOA-e, a sadašnji drugi čovjek SOA-e, Davor Franić, živi u istoj zgradi s Marijem Radićem, koji je partner Pavla Vujnovca i stvarni šef takozvanog i samozvanog Domovinskog pokreta. Postavljam pitanje, je li tajna služba SOA nezakonito pratila zastupnika Grmoju? Ako je ključnim političkim čimbenicima u Hrvatskoj normalno da tajna služba i represivni aparat sudjeluju u međusobnom razračunavanju pojedinih kriminalnih skupina, meni to nije normalno, jer to je protivno elementarnim normama vladavine prava, Hrvatskom ustavu i ugovoru o Europskoj uniji, te elementarnim demokratskim standardima. Predsjedniku Vlade Plenkoviću je sporno da je netko iz ministarstva zastupniku Grmoji dostavio dokaze za aferu HEP plin. Dakle, Plenković tim izjavama potvrđuje da osobno štiti kriminal, te zlouporabama državnog aparata sprječava razotkrivanje kriminala. Ja iz Hrvatskog sabora čestitam i gospodinu Lovrinčeviću i kolegi Grmoji i novinaru Vlahoviću što su otkrili lopovluk u HEP-u u takozvanoj aferi plin za cent. Parafrazirat ću Franju Tuđmana koji je rekao da će i s crnim đavlom pregovarati za interese Hrvatske države. Ja poručujem da svatko tko doprinosi u razotkrivanju i sprječavanju korupcije radi u interesu hrvatskih građana, Hrvatske države te europskih vrijednosti. Smijeniti ministra gospodarstva zbog korupcije od 200.000 eura koje je dao medijima je iz perspektive stvarne korupcije u Hrvatskoj doista bizarno. To je kao da nekoga smijenite zbog krađe jednog kruha, a istovremeno netko ukrade tvornicu i taj ostane nekažnjen. Upravo je Plenković putem takozvanih medijskih konferencija i lažnih reklama, putem HEP-a i gubitaša Hrvatskih željeznica, korumpirao cijeli medijski prostor. Plenković je u 7 godina svoje vladavine dao na stotine milijuna eura novaca poreznih obveznika medijima, kako oni ne bi radili profesionalno, već medijski štitili njegov lopovluk. Onome o čemu svi šute, ja šutjeti neću. Jer Plenkovićeva korupcija i podmićivanje medija jesu glavni uzročnik urušavanja društvenog i pravnog poretka kojemu svjedočimo. Znanost, školstvo, policija, zdravstvo i sve druge vitalne grane u Hrvatskoj imaju uvredljivo niske plaće, dok su nam cijene neshvatljivo i neopravdivo visoke i brutalne. Plenković je jučer nastupio kao da je pao s Marsa, pokušavajući jeftinim štosovima prikriti činjenicu koju cijela Hrvatska zna, da je duboko u korupciji i da uopće ne upravlja Hrvatskom. Dame i gospodo, bivšem austrijskom kancelaru jučer je bio 6. dan suđenja. Prijestupi austrijskog kancelara su doslovno kikiriki za ono što radi Andrej Plenković. Ali iz razloga što austrijska državna tijela rade svoj posao, Austrijanci imaju 3 do 4 puta veće plaće, dječje doplatke i funkcionirajući zdravstveni sustav. Hrvatska ima premijera koji državni aparat koristi za privatne interese pojedinih tajkuna kao što je Pavao Vujnovac. A taj Pavao Vujnovac, koji nikada nije živio u inozemstvu, ima primjerice novce na Malti. A državna tijela šute, te ne istražuju podrijetlo i legalnost tog novca. Vujnovčev partner, Josip Jurčević, koji je do prije nekoliko godina radio u tajnoj službi SOA-i, kao što sam malo prije rekla, također ima ogromna sredstva na Malti, a državna tijela šute i ne postupaju po europskim direktivama, te ne utvrđuju legalnost tih sredstava. Dakle, u Hrvatskoj je sve jasno i razumljivo svim razumnim i pristojnim ljudima u Hrvatskoj. Postoje vladajuće strukture, raspodijeljene u gotovo sve stranke, kojima je u egzistencijalnom interesu da pravni poredak ostane blokiran, te da jedna mala skupina u Hrvatskoj može sve, a većina građana ne može ništa. Svatko na političkoj sceni tko napada samo jednu vrstu lopovluka, a štiteći lopovluk blizak svojoj opciji, jest protivnik interesa hrvatskih građana. Zakoni se ne mogu primjenjivati djelomično. Ili se primjenjuju ili ne. Svaka iznimka znači razaranje pravnoga poretka. Zato Hrvatskoj trebaju istinske promjene, a sadašnje vladajuće strukture će morati odgovarati za svoje prijestupe. Iz Hrvatske je iselilo pola milijuna ljudi.
i dalje iseljavaju. A iseljavaju upravo zbog nepravde, loših uvjeta života i teroriziranja od strane Plenkovića i njegovih medijskih falangi koji izvrću činjenice i glume sljepoću na činjenice koje se ne može ignorirati. Slučaj Filipović jest početak raspada ove korupcionaške strukture, te zato upozoravam sve medijske i političke aktere koji će braniti Plenkovićeve i Vujnovčeve lopovluke da se sutra neće moći izgovarati na neznanje. Hvala vam lijepo. Ako imate pitanja, stojim na raspolaganju. Doviđenja.